Pod pitanjem tko se bogati na račun Rame, trećina vijećnika općinskog vijeća Prozor Rama uputila je hitan poziv za održavanje izvanredne sjednice općinskog vijeća koje potpisuje 8 oporbenih vijećnika. Prva i jedina točka dnevnog reda bila je negativno financijsko izvješće za 2015. godinu. No na istoj, 26. rujna u 11. sati, predsjednik i dopredsjednici općinskog vijeća nisu se pojavili. Kvoruma nije bilo. Prva i jedina točka dnevnog reda bila je negativno financijsko izvješće za 2015. godinu. Nekoliko sam puta bio na kolegiju i dogovoreno je da se sjednica općinskog vijeća održi u 7., u 8. i u 9. mjesecu, bar dvije sjednice da se održe. Međutim, već puna 3 mjeseca ni jedna sjednica općinskog vijeća nije održana. Ja pitam, gospodo, čega se bojite? Bojite li se reći istinu? A evo, mi smo sazvali sjednicu pošto je stiglo negativno financijsko izvješće, koje nam govori, ja bih rekao, netransparentnost potrošenog novca. Ja bih to rekao kriminal koji je provodila općinska vlast. Bilićna dodaje kako narod Prozor Rame treba i mora znati u što je utrošen proračun općine, je li trošen transparentno, je li trošen na dobrobit općine i tko je imao korist od njega. Kazuju istinito sve što je se dogodilo. Ovdje vidimo, naša je se vlast cijelo vrijeme hvalila suficitom za tu godinu. Znači, taj prikazani suficit je bio 3 milijuna i 543 hiljade konvertibilnih maraka, koji je usvojen u 6. mjesecu ove godine. Ono što treba naglasiti, taj suficit je prikazan lažno. Ogorčeni vijećnici navode kako zbilja ne znaju gdje je nestalo pola milijuna konvertibilnih maraka iz tekućih rezervi, koliko je od 750 tisuća konvertibilnih maraka predviđenih za vjerske zajednice završilo u istim. Tko je sve točio gorivo na račun općine, na račun svih stanovnika Prozor Rame? Koga ste zapošljavali? Traže odgovore, spremili su krivičnu prijavu, ali ju potpisali nisu.